odbjeglo mladunče lava pronađeno je danas u selu Podostrog iznad Budve. Agencija za zaštitu životne sredine Crne Gore organizovala je juče potragu na terenu Majine Pobori Markovići. Lava je locirao službenik policije koji je pozvao predstavnike Agencije za zaštitu životne sredine koji su ga uhvatili. U hvatanju mladunčeta su učestvovali budvanski vatrogasci, lovci i mještani, Centar za istraživanje ptica, kao i Društvo za zaštitu iz Prištine. Životinja će biti smještena u prostorijama službe zaštite i spašavanja dok se ne nađe adekvatan smještaj.